Dragi gledatelji, dobar dan i dobrodošli u još jednu emisiju Obrtnik i partner. Ovoga vas puta pozdravljamo iz predivnog hotela Esplanade, u kojem se proteklog tjedna održao 8. Međunarodni festival vina i gastronomije. No to je samo mali dio onog što smo vam pripremili. U današnjoj emisiji Obrtnik i partner pogledajte. Kako je protekao 8. Međunarodni sajam vina i gastronomije u Zagrebu? Kušali smo prirodne sokove obitelji Švajić. Bibin kutak. Kutak u kojem možete pronaći brojne, ručno izrađene unikate. Pronašli smo uspješan primjer online promocije obrtnika u Varaždinu, te prisustvovali obljetnici 200. godišnjice obrtništva u Đakovu. Ostanite s nama. I ove se jeseni sada već po 8. put održao Vinokom, Međunarodni festival vina i gastronomije. Ovaj centralni vinski događaj, kako ga opisuju hrvatski vinari, u cijelosti je posvećen kulturi enogastronomije. A mnogi hrvatski, kao i inozemni stručnjaci, složni su u procjenama kako bi jedan od najvećih hrvatskih turističkih brendova trebalo biti upravo vino. I ove se godine pod pokroviteljstvom Zagrebačke banke u Esplanadi okupilo 200-tinjak hrvatskih, ali i inozemnih izlagača. Znači, od prvog dana smo tu. Sam, odnosno festival vina u Esplanadi je po mome najznačajniji vinski događaj u zemlji. Znači, okuplja najbolje proizvođače, puno stranih novinara, puno ljubitelja vina na jednom prekrasnom ambijentu koje vino zaslužuje. Svake godine financiramo dolazak 15 novinara iz cijelog svijeta i oni su gosti festivala od 25. do 1.12. Znači, na trošak tu mi pomaže turističke zajednice. Ove godine su boravili Konavle, Dubrovnik, Pelješac, Korčula. Festival je u prvom redu namijenjen vinskim znalcima i ugostiteljima, dok su nove poslovne prilike poželjne, ali ne i očekivane. Znači, to je više predstavljanje nečeg što imate u asortimanu za krajnje potrošače, nešto malo isto tako za novinare, znači za ljude koji pišu, za kritičare o vinima, ali za nekakve ozbiljne poslove to nisu mjesta. Znači, više jedno druženje i predstavljanje svojih proizvoda ljudima koji možda nisu nekad u prilici da to kušaju. Među izlagačima se našla i udruga Grand Cro. 9 hrvatskih vinarija okupljenih pod ovim imenom iz svih krajeva Hrvatske ima u ponudi preko 100 etiketa vina, a godišnje zajedno proizvedu 1.000.000 boca. Iako je svaki od njih uspješan na domaćem tržištu, zajedno su se okrenuli izvozu i promociji u inozemstvu. Ovdje za ovih 9 vinarija iz Grand Croa mi smo uglavnom orijentirani izvozu. Mi kao vinarija Bivić izvozimo više od 80%, tako da evo. Mislim da potencijal je stvarno veliki, pogotovo ulaskom u Europsku uniju nam je puno lakše plasirati vino. Svako od nas sam jako teško može nešto napraviti, a zajednički pogotovo kroz nastupe na svjetskim tržištima, u nekakvim akcijama, mislim da smo puno jači kad smo zajedno. Posljednjih se godina mnogo toga promijenilo na hrvatskom tržištu. Uživaoci vina, baš kao i ugostitelji, okrenuli su se kvaliteti po pristupačnim uvjetima. Prije 10 godina ja se sjećam, kad bi došli u restoran, ako ste na čašu htjeli popiti vino, to je bilo katastrofa od vina. Znači, niste pili na čašu, a za ovo drugo možda niste imali novaca za i zapravo se nije trošilo i sad se sve više se troši zapravo dobrih vina. Svakako mislim da imamo lijepe šanse sa kvalitetnim vinima ići dalje. Mislim da se Hrvatska otvara i polako ponovo dobiva reputaciju vinske destinacije i gastrodestinacije, što je izuzetno bitno za naš turizam, za nas vinare. Jednostavno, to je ono što ljudi traže vani. Traže više razloga, dobrih razloga da dođu i provedu vrijeme u Hrvatskoj. A dobar razlog je i gastronomija. Proizvođači hrvatskih delicija svoje su zasluženo mjesto pronašli i na ovom festivalu. Moram priznati da puno vinara ili posjetitelja koji su bili u salonima gdje je vino dolaze ovdje, ali ipak ovdje se ima što kušati osim vina. Mi se bavimo proizvodnjom i preradom bakalara, tradicionalnog na bijelo, ali s vremenom kako smo se razvijali, smo počeli raditi bakalar pikantino, znači sa čilim i crvenom paprikom, tartufino sa dodatkom crnog tartufa, i oliveto sa maslinama i maslinovim uljem. I zadnji nov proizvod nam je šugo od bakalara, znači na šalšu, na buzaru. Pa čuli smo samo pozitivne komentare ovog sajma, pa smo iskoristili kao i prezentaciju od našeg maslinovog ulja da posjetimo Zagreb i da se možemo bolje prezentirati kupcima i tržištu u Zagrebu. Znači da nismo samo zastupljeni u Dalmaciji. Organizirane prezentacije, edukacije i druženja u dva festivalska dana
posjetilo je na tisuće ljubitelja vina i gastronomije. S obzirom na odličan odaziv inozemnih gostiju, kultura vina mogla bi postati važan dio turističke ponude Lijepe naše. Prije 5 godina obitelj Švajić pokrenula je proizvodnju sirupa od bazge i u samo 6 mjeseci osvojila zagrebačke kafiće, točnije njih 110. No ubrzo su svoju prodaju proširili i van granica Lijepe naše. Pogledajte kako im je to uspjelo. Jedna vožnja automobilom, poduzetnički duh i urođena ljubav prema prirodnim proizvodima bili su sasvim dovoljni za obiteljsku priču o uspjehu. Već nekoliko godina voćni i biljni sirupi obitelji Švajić među traženijim su osvježavajućim pićima u ugostiteljskim objektima diljem Hrvatske. Počeli smo sa kaduljom koja na prve godine nije baš najbolje ispala, pa je nismo stavili na tržište. Sljedeća je bila bazga. Bazga je super polučila uspjeh. I onda smo dalje krenuli razvijati tokom zime malinovac, limun i onda opet kad je sljedeće godine došla kadulja smo uspjeli kadulju pogoditi i lavandu. Strojeve potrebne za proizvodnju na veliko nisu mogli tako lako nabaviti, no to ih nije spriječilo da ih sami ne izume ili prilagode već postojeće. Mi smo koristili većinu stvari iz vinske tehnologije, s time da smo uspjeli nabaviti jedan mali i jeftini pasterizator koji služi za čuvanje, za očuvanje proizvoda i trebalo je ambalažu malte ne izmisliti. Odnosno nije bilo adekvatnih skroz strojeva za to puniti na tržištu. Presudan je bio prijateljski savjet, pomoću kojega su svoj proizvod mogli lansirati direktno na željeno tržište. Prvotna ideja je bila boca, onda smo u biti da bi si na neki način stvorili neku nišu na tržištu, smo odlučili promijeniti pakiranje u ovo za ugostiteljske objekte. To se pokazalo kao pun pogodak. Praktično serviran sirup ubrzo je postao hit u metropoli. Odmah, znači u roku od nekih recimo 2 mjeseca smo imali u Zagrebu oko 150 kafića koji su redovito uzimali. Počelo se pit više nego drugi sokovi, znači ajmo reći da je u tom nekoj kategoriji bezalkoholnih osvježavajućih pića u većini ugostiteljskih objekta na tom samom početku bio to praktički najprodavaniji proizvod. No nije ostalo samo na tome. Svoje su sirupe prodavali i u Dalmaciji, gdje su ciljano pridobili i nepca turista sa svih strana svijeta. Upravo su im oni postali najbolji ambasadori i odskočna daska za izvoz. Išli smo na to da oni praktički primijete taj proizvod kod nas na moru i onda nas kontaktiraju. I evo, danas radimo Crnu Goru, Srbiju i Bosnu i Hercegovinu. Imamo pripremljeno sve za Australiju, što bi trebalo ići sada do nove godine. I trebali bi početi raditi Nizozemsku. Vremensko trajanje transporta do udaljenih mjesta isporuke predstavilo je novi izazov za očuvanje svježine proizvoda. Na ovom stroju smo dali napraviti instalaciju koja ubrizgava argon umjesto atmosfere. I argon je inertni plin koji bi trebao zaustaviti oksidaciju proizvoda, što bi nama produljilo organoleptička svojstva, znači okus, miris, boja. A izazov je doći i do kvalitetne sirovine. Svi sastojci njihovih sirupa u potpunosti su prirodni, a bilje koje koriste je certificirano. Kadulja je pogodna za branje svega 2 do 3 dana u godini. Znači, i to je onda jedna borba za sirovinom gdje morate točno pogoditi meteorološke uvjete, znači ne smije biti niti prevlažno, niti presuho, ne smije puhat vjetar, ne smije biti sunce visoko. Morate točno vrijeme pogoditi kad ćete ubrati. S obzirom na osvježavajuću notu ovih napitaka, obitelj Švajić plasira je mahom u vrijeme ljetnih mjeseci, a dotad vrijedno priprema nove okuse. Sokovi s okusima praznika kod bake kažu teško da će u masovnu proizvodnju, jer kvaliteta im je za sad ipak važnija. Zavirite u blagdanski izlog Hrvatskog Telekoma. Odaberite mobilnu tarifu Plan za posao, koja najbolje odgovara potrebama vaše tvrtke ili obrta i nagradite se atraktivnim smartfonom uz 50% popusta. Uz to, za samo 20 kuna mjesečno, aktivirajte opciju Flat za neograničene razgovore i SMS. Imate li kafić, salon ili ordinaciju ili pak radite kod kuće, postanite novi korisnik poslovnih Max paketa i uživajte u izvrsnim TV sadržajima, brzom internetu i fiksnoj liniji. Uz pakete u ponudi dobivate tablet Samsung Galaxy Tab 3 za 199 kuna ili smartfon Samsung Galaxy Young za 9 kuna. Više informacija potražite na www.hrvatskitelekom.hr/poslovni ili nazovite 0800 400 505. Hrvatski Telekom. Živjeti zajedno.
Osobe koje teško dolaze do posla, a imaju znanje i vještine, vjerojatno bi mogle pronaći svoje mjesto na tržištu. Sada se sigurno pitate, a kako? Za početak bilo bi dobro razmisliti o poticajima za samozapošljavanje, a jedno takvo iskustvo donosimo upravo sad. Nakon 4 godine provedene na Zavodu za zapošljavanje, Biserka Sabol odlučila je ući u program za samozapošljavanje, te je sredinom godine otvorila vlastiti obrt. No za to je trebalo puno hrabrosti. U mojim godinama i nisam imala neke podrške od mojih ukućana, jer u ovim godinama je dosta ovoga, teško početi nešto. I trebalo je hrabrosti za to, da. Kako je godinama radila u tekstilu, nije bilo teško odlučiti čime će se baviti, te je tako svoj hobi pretvorila u posao. Radila sam za poklone, pa narudžbice za... To je sve bilo nešto sitno, ali jako interesantno. Jedna gospođa je rekla da se ja igram u stvari dok radim ovakve stvari, što je istina. I eto, tako je to sve počelo. I u stvari mi je ovaj preokret super dobro došao da radim sa ljudima, da se malo krećem i tako, jer sam uglavnom 10-12 sati sjedila za mašinom. Tako su kroz igru u Bibinom kutku nastali razni uporabni i ukrasni predmeti, napravljeni od prirodnih materijala. Od ukrasnih vrećica raznih dimenzija, suvenira, recimo bookmarkera punjenih lavandom, što je zanimljivo za one koji vole čitati, pregača velikih i malih sa šaljivim natpisima. Uz mnoge druge proizvode, upravo su šaljivi natpisi ono što privlači kupce. Negdje sam vidjela jednu majicu i tako mi je palo na pamet, ali slušam i kupce. Puno kupaca dođe na štand, vidi nešto pa mi kaže mogli biste ovo ili ono. Ja to slušam, pa evo zapisujem i uglavnom proizvedem dalje. Kako je u proizvodnji sama, ponekad zna biti jako teško. Pa ja uglavnom radim cijele dane. Nemam godišnje, nemam subote, nemam nedjelje. Eto, od jutra prvo nešto pokrojim, razmislim šta ću, kako ću. Kad iskrojim, nacrtam, to se suši, ja fiksiram peglom da se slobodno pere taj proizvod kasnije, ako je to pregača, tako. Prodano mjesto za sada nema, tako da svoje proizvode prodaje po sajmovima. Koji su organizirani na moru. Evo, trenutno se nalazimo na Adventskom božićnom sajmu u Zagrebu. Ja se nadam da ću nekada dobiti svoj prostor. Vjerujemo kako će se rad, upornost i hrabrost isplatiti, a proizvodi ovog obrta uskoro zasjeti u novom prostoru. U današnje vrijeme život bez interneta je nezamisliv. Tržište se dinamično mijenja, brojne interakcije putem mailova, društvenih mreža i aplikacija događaju se iz sekunde u sekundu. Stoga, ukoliko želite biti u toku, online prisutnost je imperativ. Nakon što je tijekom porodiljnog dopusta shvatila da uslijed propadanja firme u kojoj je radila njezinog radnog mjesta više nema, Ivana Ipša odlučila je uzeti stvar u svoje ruke. S obzirom da sam ja inače po struci marketingaš, ono o čemu sam u početku i odmah počela intenzivno razmišljati je u biti pokretanje tvrtke koja bi imala nekakve veze sa online marketingom. Nakon pokretanja vlastitog obrta shvatila je kako je upravo postala dio svijeta u kojem je marketing ponekad nepoznata riječ. Tako je uz pomoć poticaja s Hrvatskog zavoda za zapošljavanje osmislila portal namijenjen oglašavanju malih obrta. Moje mišljenje je da su na neki način marginalizirani. U svakom slučaju nemaju dovoljno velike budžete da bi mogli pratiti nekakve marketinške i tržišne ponude, recimo to na taj način. A u svakom slučaju mislim da je apsolutna činjenica da su upravo mali poslovni subjekti, pokretači, odnosno temelj svake zdrave ekonomije i razvijenog gospodarstva. Iz takvog načina razmišljanja proizašlo je i slogan ovog portala. Mali nisu važni, nego su najvažniji. Tako je svima zainteresiranima omogućeno da unutar odabrane kategorije poslovanja dobiju vlastitu web stranicu. Sa, znači, tom razlikom od ostalih oglašivača, da sve naše obrtnike koji su zastupljeni na portalu paralelno oglašavamo na 3 društvene mreže. Znači, na dnevnoj bazi Facebook, Twitter, LinkedIn.
Mi u principu koristimo društvene mreže kao virtualne oglasne prostore i direktnu komunikaciju sa krajnjim korisnicima. Probni rok od 6 mjeseci besplatnog oglašavanja pokazao se kao dobra strategija, jer nakon tog razdoblja velik broj obrta odabere ostanak na portalu. Jedan od njih je i varaždinski frizerski atelje Barok. Mi smo njih uglavnom pratili od početka, znači izradili smo im web stranicu. Barbara je izuzetno ažurna, poduzetna i svjesna je toga da mora ulagati u marketing, svoju promidžbu, u vizualni identitet svojeg salona, a mi ju naravno kao portal pratimo u tome. Pomogla mi je u realizaciji cijelog marketinga za koji sam mislila da je bitan. Online marketing, web dizajn, održavanje internet stranice, sav materijal što se tiče flajera, plakata. A pomoć joj je itekako bila potrebna. Barbarin je put bio neobičan. Iako većina ljudi svoj posao želi iz manjeg preseliti u veći grad, ona je postupila upravo suprotno. Došla sam 2010. godine u 7. mjesecu iz privatnih razloga, zbog supruga koji živi na sjeverozapadu Hrvatske. Nekakvih 6 mjeseci prije same odluke sam promatrala tržište, s obzirom da živim na međimurskom području privatno. Promatrala sam obje sredine i zbog nekakve moje statistike koja mi je bila bitna, jer sam kretala od nule, odlučila sam da to bude Varaždin. Kretanje od nule odnosilo se isključivo na početak u novoj sredini, s obzirom na to da se ovim poslom Barbara bavi doslovno od kad zna za sebe. Roditelji su mi u istom poslu, tako da neke stvari su mi bile možda jednostavnije i na taj način sam lakše odlučila. U svakom slučaju krenula sam od same nule. U Zagrebu prije toga sam imala svoj salon gdje sam imala i bazu klijenata i sve. Ovdje nije bio taj slučaj. Razvijanje nove mreže klijenata išlo je polako, ali sigurno. Prvih 6 mjeseci je bilo jako teško. Niko me nije poznavao, polako su krenula nekakva privatna poznanstva, pa onda i putem posla. I tako, evo, danas nakon 3,5 godine mogu reći da se osjećam kao čovjek Varaždina. Mislim da je zdrava sredina za rad. Prepoznaju i znaju što je dobro, što je kvaliteta. U svakom slučaju, meni je sad ovdje lijepo. Varaždin je odavno prepoznat kao grad obrtnika, no kao i u većini Hrvatske potrebno je neko vrijeme kako bi se svi oni upoznali s mogućnostima koje im nudi današnja tehnologija i novi načini komunikacije s potencijalnim klijentima. Mi kao obrtnici manje se pažnje pridaje educiranju oko marketinga. Mi to kasnije radimo sami kroz svoje osjećaje. Možda malo sporijim tempom to sve ide nego što ide u svijetu ili u nekim većim gradovima. Ali u svakom slučaju mislim da se događa preokret. Za prvi korak nikad nije kasno, a projekti poput ovog varaždinskog na pravi ga način olakšavaju i pružaju podršku kada je najpotrebnije. Visa biznis kartica Zagrebačke banke nova je kartica s odgodom plaćanja za obrtnike i poduzetnike. Visa biznis karticom možete plaćati i podizati gotovinu na najvećem broju prodajnih mjesta u Hrvatskoj i u svijetu. Sigurna je za kupnju i naplatu na internetu. Praktična za primanje uplate putem PayPala ili nadoplatu ENC uređaja HAC-a. U svakom trenutku lako ćete kontrolirati troškove svih korisnika, dospijeća i limite. Posebna je pogodnost plaćanja na prodajnim mjestima Velproa, gdje kupljenu robu možete platiti i na 2 rate, a ostvariti popust kao kod avansnog plaćanja. Uz naknadu od 0,6% za obročno plaćanje imate mogućnost financiranja obrtnih sredstava. Visa biznis karticu možete ugovoriti do kraja godine bez upisnine i članarine za prvu godinu u svim poduzetničkim i poslovnim centrima Zagrebačke banke. A dodatne informacije potražite na www.zaba.hr ili na besplatnom infotelefonu 0800 0024. Visa biznis, kartica za sve poslovne situacije. Proteklog tjedna Udruženje obrtnika Đakovo svečanom akademijom u Hrvatskom domu obilježilo je 200 godina obrtništva, potvrđujući tako Đakovo kao grad duge obrtničke tradicije. O čemu se sve pričalo doznajte u sljedećim minutama. Brojni uglednici svojim su dolaskom na akademiju odali počast tradiciji koja se u Đakovu odvija već 200 godina. 200-godišnjica obrtništva u Đakovštini je jedan izuzetan događaj. Obrtništvo
je kao jedna temeljna gospodarska djelatnost, ono je praktički okvir, početak svih gospodarskih događanja, od obrtništva sve počinje. Teško je biti obrtnik, teško je zapošljavati ljude i zbog toga je potrebna doista velika hrabrost. Vrijeme je da konačno svi shvatimo da nam je jedini izlaz ne samo u obrtništvu, nego u zapošljavanju. Povodom obilježavanja ove obljetnice izdana je i monografija Đakovačkog obrta, koja obuhvaća sve obrte koji su na ovom području djelovali organizirano kroz cehove i različite udruženja od 1813. godine do danas. Običaj je već tradicionalno u Đakovačkom obrtništvu da se ovakvim prigodama objavljuju svečane monografije. Prva je bila 1913. Druga 1938. godine. Ovo je treća takva monografija u kojoj smo pokušali prikazati Đakovštinu kao grad i kraj obrtništva. Momentalno udruženje obrtnika u Đakovu broji 950 obrtnika raznih zanimanja. Imamo 8 podsekcija. Među njima je i obrt Strnad, koji je pokrenut davne 1872. godine, a danas ga vodi već peta generacija iste obitelji. Moj šukundjed je započeo proizvodnju zaprežnih kola Fijakera Platona. S time se je razvila i proizvodnja dječjih saonica. Tokom tih godina jako je bilo teško razvijati obrtništvo, međutim, upornošću, moram reći i tvrdoglavošću, pomoću obitelji i zajednice, uspjeli smo preživjeti sve nedaće koje su nas snalazile. I evo, ja i dalje obavljam jedan tradicijski obrt. Snaga tradicijskih obrta nije samo u njihovoj dugovječnosti, već i u nasljeđu i vrijednosti koje ostavljaju generacijama iza sebe. Da organiziranost obrtništva može značiti iskorak više, da može značiti da štitimo svoja prava, da možemo računati da će nam sutra biti bolje. Mi ulažemo i u budućnost hrvatskog gospodarstva, jer u našim se radionicama školuju vrsni majstori koji će jednoga dana biti naše kolegice i kolege obrtnici ili će raditi negdje samostalno za sebe ili u nekim trgovačkim društvima. To je ona vrijednost koju daju hrvatski obrtnici, to je ono što mi stavljamo kao zalog za budućnost. Tijekom svečane proslave u Đakovu, zaslužnim obrtima uručena su brojna priznanja i zahvalnice, kao i povelje za životno djelo. I ovog tjedna donosimo odgovore na vaša pitanja. Možete li mi odgovoriti, stavlja li se u maloj knjizi uvezanih računa za paušaliste za adresu adresa prebivališta ili sjedišta obrta? Imam slučaj da obrtnik ima različitu adresu prebivališta od adrese gdje obavlja obrt. Sjedište obrta je mjesto u kojem se obavlja obrt. Ako se obrt obavlja u više mjesta, sjedište je u jednome od mjesta koje obrtnik odredi. Ako za obavljanje obrta nije potreban prostor, sjedište obrta je mjesto u kojem obrtnik ima prebivalište, odnosno boravište. Zanima me, ima li ikakvih poticaja ili povoljnih kredita za obrtnike, početnike i nešto o tome? Imam mehaničku radnju, to jest obrt za popravak strojeva od 18.4.2013. Automehaničar sam po zanimanju i potrebna su mi sredstva za dizalicu te nešto alata. Ministarstvo poduzetništva i obrta svake godine u proljeće objavljuje javne pozive za dodjelu bespovratnih potpora, temeljem kojih se obrtnici i početnici mogu javiti. Kako je za ovu godinu rok za podnošenje zahtjeva prošao, a krajnji rok je bio 31.10.2013., očekujemo da će javni pozivi biti objavljeni u veljači 2014. Svi detalji oko ovogodišnjih potpora mogu se pronaći na web stranici Ministarstva poduzetništva i obrta, na kojoj je objavljen poduzetnički impuls 2013. mjera A. Vrijeme za vijesti i najave iz svijeta obrtništva.
Novi zakon o obrtu koji je Hrvatski sabor donio krajem studenog objavljen je 2. prosinca u Narodnim novinama, a stupa na snagu 8. dana od dana objave, odnosno 10. prosinca. Podsjetimo, Hrvatska obrtnička komora tijekom proteklih mjeseci isticala je kako se ovakvim zakonom o obrtu ne rješavaju glavni problemi obrtništva, niti su postignuti traženi ciljevi, a to je izjednačavanje prava obrtnika s drugim poduzetnicima u ovo krizno vrijeme te poboljšavanje uvjeta poslovanja obrtnika. Nijedna primjedba Hrvatske obrtničke komore nije prihvaćena. Povodom ulaska u Europsku uniju, grad Strasbourg pozvao je Hrvatsku da sudjeluje na ovogodišnjem Božićnom sajmu kao zemlja partner. U projekt su uključeni Ministarstvo vanjskih i europskih poslova, HTZ, HGK i Hrvatska obrtnička komora. Grad Strasbourg za ovaj projekt predstavnicima Hrvatske osigurao je 16 kućica s pripadajućom opremom. U sklopu sajma Hrvatska obrtnička komora organizira prodajno-promotivnu izložbu hrvatskih proizvoda. Na izložbi otvorenoj 29. studenog sudjeluje 11 obrta koji se bave različitim djelom. Od proizvodnje suvenira, slatkiša, drvenih igračaka do proizvodnje sapuna, šalova, dekorativnih ukrasa i umjetnina. Njemačko-hrvatska industrijska i trgovinska komora poziva sve zainteresirane na nastup ili posjet stručnom sajmu ribarstva Fish International, koji će se održati od 9. do 11. veljače u Bremenu. Sajam Fish International je jedini stručni sajam ribarstva i ribarske opreme u Njemačkoj. Sajam nudi pouzdan pregled aktualne ponude u ovom sektoru, od svježe i prerađene ribe i morskih plodova, preko tehničkih rješenja za proizvodnju i opremanje prodanog mjesta do marketinških koncepata. Na prošlogodišnjem sajmu predstavilo se 260 izlagača iz 23 zemlje. Sajam Fish International prije 2 godine zabilježio je brojku od 8200 stručnih, to jest poslovnih posjetitelja. U okviru EU projekta SMEPAS 2 od 18. studenog do 15. prosinca 2013. godine otvoren je natječaj za izbor prvih 50 korisnika kojima će stručnjaci projekta pružati besplatne savjetodavne usluge. SMEPAS 2 je projekt Europske unije čiji je cilj jačanje konkurentnosti malog i srednjeg poduzetništva u Republici Hrvatskoj. Traće 2 godine i pružat će besplatne savjetodavne usluge u upravljanju kvalitetom, te razvoju marketinga i novih proizvoda za 150 tvrtki malog i srednjeg poduzetništva. Na taj će se način odabranim tvrtkama dati podrška u očuvanju domaćeg tržišta i osvajanju novih. Besplatne savjetodavne usluge namijenjene su malim i srednjim poduzećima do 250 zaposlenih koje su u razvoju. Za prijavu je potrebno registrirati se na internetskoj stranici projekta ispisano na ekranu. Drugi i treći poziv bit će objavljen u lipnju i prosincu 2014. godine, a više informacija i obrazac prijavu možete pronaći na službenoj stranici projekta. Primjena novog pravilnika o proizvodnji brašna i pekarskih proizvoda počinje od 7. prosinca 2013. Ovim pravilnikom propisuju se minimalne količine brašna koje se mogu dobiti mljevenjem pšenice standardne kakvoće, raži i kukuruza, najviše količine brašna utrošena za proizvodnju pojedinih pekarskih i drugih proizvoda, te način dokumentiranja sljedivosti proizvoda, način vođenja evidencije o proizvodnji i način izvještavanja ministarstva nadležnog za poslove poljoprivrede. Radi osiguravanja sljedivosti proizvoda, proizvođači pekarskih proizvoda su dužni točno voditi evidenciju pekarske proizvodnje, nabave i potrošnje brašna, vođenjem knjige evidencije utroška brašna. Knjiga se mora nalaziti u svakom proizvodnom objektu, pekarnici, gdje se odvija proizvodnja pekarskih proizvoda. Došli smo do kraja još jedne emisije Obrtnik i partner. Nove obrtničke priče već su u pripremi, a podsjetiti se na one stare uvijek možete putem naše web i Facebook stranice. Mi vam želimo ugodan ostatak vikenda i vidimo se za tjedan dana.